Stiker si dobio? Da zalijepiš odmah na kameru. Mnogi drugi, ako ne znate o kome je riječ, mnogi drugi, ja se još nisam spreman. Idem se doma otuširati pa ću biti bolji. Unutra ću biti. Sad sam još uvijek vani. Putovanja su zanimljiva. Se voziš 6-7 sati na svirku, pa staneš, pa pričaš, pa se zajebavaš, zbilja luđičke stvari ne padaju na pamet. Kad se naježiš, kad osjetiš da ti neko more tog zvuka koji ti se sviđa, da te jednostavno preplavljuje, to je fantastičan osjećaj. Band building ili band the building, jer znači kad smo na okupu smo skupa debila. A kad ja fulam, to se baš čuje jako, oni se mogu nekako prikriti. A mi smo se okretali kao šta radi? Ljuti to mrko, kao ti si pogriješio. Klokan. Koje pitanje bilo? Ne mogu biti životinja? Pa ja sam životinja, evo. Mogu biti puno životinja, ali uglavnom sam majmun.